Jeste li ikad uostalom pomislili da bi moglo biti da ove podcaste uopće ne snima Antonio Šiber, nego umjetna inteligencija koja se samo predstavlja kao Antonio Šiber? Jeste li ikad pomislili da poeziju akademika Drageca Štambuka nije napisao on nego. Loše istreniran domoljubni robot. Da je mlika kolika je lika, bio bi sir koliki zir. Prizor, nadzor, zazor, prozor, zrenik, zrenje, zora, zoridba. Jad je otrov, a jadova zmija otrovnica Čemer i nevolja. vrlo mudrosti blizu budakove a nere, Presušuje i otklanja pjev. Sveti roko sveće s ranama mnogim. Daruj nam strpljivost i nerazuman pristup sebe darju.